to je kao nekako, nekako, ka, kao šta je za mno? Dozvolite mi tam vao to napisem. Zabavaj sa vašim prijateljima ili samo ti i ja. Sa prijateljima možete biti bilo gdje. To je u velikom moru. Zabava je mjesto gdje palite gradove i eksplodirate uranijumske bombe. Neću presvijeti kad sam u blizini. Plankton, zabava nije u tim stvarima. Uradite to ovako. Zabava je sa vašim... Nikad, to je potpuno idiotski. Evo, dozvolite mi da vam pomognem. Zabava je sa vašim prijateljima ili samo ti i ja. Probaj! Sa prijateljima možete biti bilo gdje. To je u velikom moru. Čekajte, ne razumijem ovo. Osjećam se sav u sebi. Trebam li stati? Ne, tako bi se derbalio osjećati. Pa sviđa mi se, učini to ponovo. U redu. Turčat ćemo kroz cvijeće opojimo i možda otpevati pesmu. Kupovine zvakaće, gumi plaće sa mojim najboljim prijateljem. Hahahaha. Pobuna.